Političku situaciju u Bosni i Hercegovini u nastavku analizira profesor dr. Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog centra za Bliskoistočne i Balkanske studije. Gospodine Bećiroviću, dobar dan i pozdrav iz Sarajeva. Dobar dan vama, vašim gledalcima i hvala na pozivu. Brojna su dešavanja na političkoj sceni ovih dana u Bosni i Hercegovini. Da li mislite da je na pomolu nova politička kriza u BiH? Pa to je konstantno produciranje kriza iz razloga što samo produciranje kriza omogućava ključnim akterima na političkoj sceni političko preživljavanje. Međutim, ovoga puta su prešli sve moguće granice i to vidimo prema reakcijama Sjedinjenih Američkih Država, znači ne samo sankcionisanje, nego implicitno provođenje tih sankcija. Znači, nedavno je bila u posjeti pomoćnik američkog ministra financija, odnosno pomoćnica, i vidimo kako to ide i sa bankarskim sistemom, kako ide sa pojedincima, političkim strankama, tako da jednostavno to je veliki obračun, a vidimo da dolazi i od nadzora, znači intenzivnog neba, ne nad Bosnom i Hercegovinom, nego i regionom. Vidimo šta se desilo sa tom navodnom nepoznatom letjelicom, a radi se o poznatoj letjelici iznad Valjeva, tako da jednostavno ulazimo u jednu vrstu, mogu slobodno reći, play-offa, političkog play-offa, kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, ali dobrim dijelom i region. Da li biste mogli komentarisati val novih prijetnji od strane Milorada Dodika, koji čini se vode ka potpunoj radikalizaciji? Prije nekoliko trenutaka u Banja Luci je održana preskonferencija na kojoj je Milorad Dodik ponovio od ranije poznate stavove, da u Srebrenici nije bilo genocida, da je Kristijan Šmit lažni predstavnik, djelovanje zapadnog faktora u Bosni i Hercegovini i kolektivnu mržnju od strane Bošnjaka. Znači, apsolutno nije važno šta Milorad Dodik kaže, uključujući i to, iako je to zaista jedna neprihvatljiva retorika, najblaže rečeno, i ulazi u domen krivičnog dijela, zato što on više ne odlučuje o svojoj sudbini. On može pričati šta god želi, što god mu padne na pamet, i to je stvar nervoze. Mislim da uvođenje Twittera u njegovu komunikaciju u stvari samo mu dodatno otežava poziciju, a tome ga je naučio Janez Janša, odnosno njegovi saradnici koji su učestvovali u kampanji, kao što je, recimo, političke karijere u mnogo čemu Janeza Janšu koštalo to twitovanje, jer to su osobe koje sebe ne mogu kontrolirati. Jednostavno vidite šta radi sa tim tweetom, u stvari radi u korist vlastite štete, a pogledajte političku istoriju, oni ljudi koji su najmoćniji apsolutno se ne ponašaju kao Milorad Dodik. Znači, ima, to je bezbroj primjera i u regionu, ali i u svjetskoj istoriji, tako da jednostavno to je znak slabosti. On misli da je što je agresivniji, da u stvari jača svoju poziciju, to je karakteristika slabića, kukavica, što on zaista jeste, jer se on uvijek skriva iza naroda, iza te oligarhije SNSD-a, umjesto da se sam suprostavi i optužbama i svim izazovima pred kojima se nalazi. On se uvijek skriva iza mase, iza gomile, tako da na neki način nije ni vrijedno komentirati te njegove izjave, ali bavimo se takvim poslom, pa moramo reći pokoju riječ ili rečenicu i o tome. Da li je reagovanjem visokog predstavnika zaista zaustavljen evropski put Bosne i Hercegovine, kako to tvrde pojedini BiH političari, to jest HDZ Bosne i Hercegovine i SNSD? Pa jeste, za prevarante. Znači, oni koji su prevarama došli do određenog izbornog rezultata, a nesporno je Milorad Dodik, znači, izbornom prevarom, izbornom krađom došao za poziciju predsjednika Republike Srpske. Stvarni pobjednik izbora je Jelena Trijević, ali on uspio uz pomoć dijela međunarodnog faktora da mu to Centralna izborna komisija verifikuje, i upravo se on ponaša iz razloga i tako što je nezasluženo došao na poziciju predsjednika Republike Srpske, i to su te činjenice, i upravo međunarodna zajednica koja me najviše pomogla da dođe ponovo na vlast, da formira ovakvu vlast sa SNSD-om i HDZ-om na nivou Bosne i Hercegovine, iako se ta vlast mogla formirati bez njih, snosi odgovornost za postojeću situaciju u Bosni i Hercegovini i zato mora da riješi tu situaciju, odnosno da dođe do raspleta političke krize u Bosni i Hercegovini, jer svako odugovlačenje u stvari jača ruski utjecaj. Znači, Bosna i Hercegovina je jedna od država gdje Putinovci bukvalno vladaju tom državom, jedna možda od najizrazitijih evropskih država. Visoki predstavnik Kristijan Šmit uskoro bi se trebao sastati sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Kazao je kako se raduje razgovorima sa svim relevantnim akterima u okviru njegovih dejtonskih ovlaštenja. Koliko je važan ovaj sastanak nakon svih dešavanja u Bosni i Hercegovini? Pa predsjednik Srbije bez obzira što se možda neki neće složiti sa tim, ipak vodi odgovornu politiku. On je svjestan da svaka destabilizacija regiona, a on već ima finale razgovora između zvaničnog Beograda i zvanične Prištine, dovodi u pitanje ekonomski prosperitet Srbije. Srbija je imala u prošloj godini negdje 6 milijardi eura stranih investicija, a to je više nego sve ostale, odnosno preostale zemlje Zapadnog Balkana, i svako talasanje, da tako kažem, situacije, destabilizacija ugrozila bi put Srbije, a svjestan je i činjenica je da je Milorad Dodik došao u ozbiljan sukob sa najmoćnijim državama, prvenstveno sa SAD-om, a pogotovo u kontekstu događanja u Ukrajini, ruskog utjecaja, tako da jednostavno Srbija pokušava da ublaži ili da se riješi jednog takvog balasta zvanog Milorad Dodik, ali polako odbrojavaju se sati i Miloradu Dodiku i naravno da će tu doći do tektonskih promjena na političkoj sceni. On bi se zaista sada povukao i on to nudi Amerikancima, to je poznata činjenica, kada bi to preuzeo neko od članova njegove porodice, da bi sve ostalo po ostalom i da bi njegovi drugovi iz oligarhije i dalje vodili SNSD i Republiku Srpsku i odlučivali na nivou Bosne i Hercegovine. Međutim, to je nemoguće apsolutno, jer kad odete ovdje sa vlasti, kada je u pitanju Milorad Dodik, onda ide jedna cijela procedura dedodikizacije i Republike Srpske i uopšte svog tog kriminala koji se pripisuje njemu i njegovoj oligarhiji. I upravo je grad iz kojeg se ja javljam, iz Ljubljane, postala regionalna prijestolnica kriminala gdje Dodik i njegova oligarhija našli su pogodno utočište u Ljubljani, zahvaljujući nekim gradskim strukturama u Ljubljani koji su mu to omogućili. Tu se situacija destabilizira i sigurnost, a i u svakom smislu slovenačke banke pojedine ostvaruju enormne profite i sve je to posljedica prisutnosti jedne takve oligarhije, ne samo Dodika, i vidimo protjerivanje ruskih diplomata, ovdje jedno leglo Putinovaca. Evo, kada smo spomenuli već Rusiju, koliko Rusija koristi nestabilnost na Balkanu za svoj utjecaj? Znamo da je normalizacija odnosa Kosova i Srbije, ali i stabilizacija Bosne i Hercegovine važan korak ka integraciji Zapadnog Balkana. Naravno, sve što može naštetiti Evropskoj uniji i SAD-u je u interesu Ruske federacije, a Bosna i Hercegovina je idealno tlo da se nešto tako može realizirati. Vidimo tu konstantnu, apsolutno nestabilnost, a ona je sada pogotovo izrazita posle povratka Milorada Dodika od Aleksandra Lukašenka i Vladimira Putina, i on je naravno od posjete Lukašenka i Putina došao naravno na evropski put, a taj evropski put samo znači da se dobije novac od Evropske unije kako bi u stvari popunio sve te praznine koje ima u budžetu. U stvari entitet mu se nalazi pred samim bankrotom, ali ovdje je činjenica da zaista u svemu tome počinju da stradaju građani, biznismeni, tako da jednostavno to je politika, znači da moraju jednostavno građani, poslovna zajednica, da se distancira od Milorada Dodika, i vidite da su banke ukinule te račune, iako formalno nije bilo zahtjeva. Dovoljno je bio samo jedan mig SAD-a da se to uradi, i banke su to uradile, ali još puno većih stvari će se dešavati. Mislim da tu nije korektno s njegove strane da ispaštaju mnogi nedužni građani zbog njegove takve politike. Neka sam preuzme odgovornost za sve ono što je uradio. On dobro zna sve što je uradio i što se skriva u pozadini. Evo da se dotaknemo i regionalnih odnosa. Kako komentarišete izjavu predsjednika Hrvatske Zorana Milanovića da je odnos Evropske unije i SAD-a prema Hrvatima u BiH neprijateljski? Ali i ono od ranije možda, da će pregovori s Evropskom unijom trajati 500 godina. Pa dobro, to je taj njegov zabavljački karakter politike, gdje ipak se šalju između redova i određene poruke, i to je jedan recidiv koji ima u hrvatskoj politici, koji je uglavnom bio kod HDZ-a, a s obzirom da on dolazi iz SDP-a, gdje se smatra da su Hrvati ipak nešto iznad, nešto više u vrijednosnom smislu u poređenju sa Bošnjacima i Srbima. Bošnjaci su u njihovoj percepciji ostaci Osmanlija, a Srbi su Vizantinci ili Bizantinci, tako da jednostavno u tom kontekstu treba to razumjeti, i naravno Tuđmanovu politiku koja je temeljila na tome, kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, između ostalog da su oni i predziđe kršćanstva, i to su sad različite varijante koje koriste ostali hrvatski političari, između njih i predsjednik Hrvatske Zoran Milanović i tako. Evo, nemamo još puno vremena. Institucije u Bosni i Hercegovini su ovih dana u problemu zbog političara koji su se našli na američkoj i crnoj listi. Naime, traži se način kako će im biti isplaćena plata s obzirom na to da su im računi blokirani. Riječ je o desetinama hiljada maraka koje se moraju izvući iz budžeta u kešu. Kako mislite da će ovo biti riješeno? Pa može biti samo riješeno da se učini kriminalno djelo tako da jednostavno na kriminalan način i da ko to pokuša, znači posrednim putem da isplati ta sredstva, nalazi se u krivičnom djelu. Znači ne postoji legalan način da se mogu vršiti finansijske transakcije pa ne isplate plata prema važećim propisima, znači pogotovo onim finansijskim u Bosni i Hercegovini, tako da jednostavno vas to postiče da činite nova krivična djela, a to je opet podložno samom sankcionisanju. Život građana u Bosni i Hercegovini je opterećen inflacijom. Kako gledate na to da vlast u Bosni i Hercegovini nije spremna da se odrekne nikakvog prihoda koji želi da ili koji će ostvariti po osnovu PDV-a? Ne samo u okviru PDV-a, vidjeli smo te trošarine, odnosno akcize za gorivo, da autoceste se ne grade, ali ovdje moramo znati kada je u pitanju inflacije u Bosni i Hercegovini, uglavnom se radi o uvoženoj inflaciji, pošto je Bosna i Hercegovina veliki uvoznik, tako na neke stvari zaista vlasti ne mogu utjecati, ali mogu socijalnom politikom zbog inflacije, zbog većih prihoda koje ima uprava za indirektno oporezivanje, ta sredstva pravednije rasporediti da bi i najosjetljivije socijalne kategorije mogle preživjeti, valjda je svako ljudsko biće dostojno života, normalnog života, tako da jednostavno to bi trebalo važiti u Bosni i Hercegovini. Međutim, ovdje se radi o odrođenim elitama, čitavim oligarhijama koje zaista nemaju veze sa realnošću. Pa evo, pitali ste u uvodu i za Milorada Dodika, on ne živi u realnom svijetu, on se ne suočava sa realnim problemima građana entiteta Republika Srpska, on živi u jednom virtualnom svijetu i upravo ti potezi pokazuju jednostavno da ta virtualnost na neki način ovih dana doživljava neki svoj maksimum. Zijad Bećirović, direktor Međunarodnog centra za Bliskoistočne i Balkanske studije, bio je naš gost. Zijade, hvala vam. Hvala i vama.